Sada ćemo vam, Felicita i ja, pokazati kako svaka žena može najlakše nanijeti crveni ruž. Prvo ćemo na usne nanijeti malo balzama. Nanošenjem tekuće podloge na usne dobit ćemo dobru podlogu kako bi crveni ruž što dulje trajao. Crvenom olovkom iscrtat ćeš gornju usnicu tako da ćemo početi od sredine usana prema vanjskom rubu. Donju usnicu ćemo od vanjskog ruba prema sredini usana. Gornju i donju usnicu ispunit ćemo olovkom. A nakon toga ćemo nanijeti ruž. Da bi nam ruž što dulje trajao, na usne ćemo prvo nanijeti tekući puder.